U prostorima Hrvatsko-izraelskog društva nedavno je predstavljena knjiga Arapsko-izraelski sukob, religija, politika i povijest svete zemlje, autora Borisa Havela. Autor opsežno opisuje povijest židovskog naroda od Abrahama i starozavjetnih proroka, prilika iz vremena drugog hrama, preko izgona iz zemlje, sve do stvaranja izraelske države. Ova knjiga je pisana kao jedan multidisciplinarni studij. Tu je s aspekta politologije, povijesti i religije obrađena trenutna situacija na Bliskom istoku. I moja teza koju sam ja pokušao objasniti u ovoj knjizi, i to je zapravo dorađeni moj doktorski rad, je da ne samo politika, nego i religija i povijest imaju značajnu ulogu u zbivanjima na Bliskom istoku. Iako naslov stavlja naglasak na sukob, knjiga je prije svega povijesna. Po prvi put na hrvatskom jeziku čitamo židovske povijesne izvore koji su do sada bili samo fragmentarno dostupni, a služili su samo kao poveznica koja objašnjava razvoj kršćanstva. Istaknuto je na predstavljanju. A drugo, po čemu ja mislim da je ona još važnija, to je da je zapravo knjiga opisuje i kroz povijesne događaje zapravo opisuje koji su utjecaj oni imali na razvoj židovske misli i zapravo mogla bi se usuditi reći čak da prvi put na hrvatskom jeziku se obrađuje židovska misao i židovska filozofija, a da knjiga nije konkretno pisana o židovstvu. Ova knjiga daje jednu opsežnu povijest židovskog naroda, zatim daje povijest nastanka kršćanstva i razvoja kršćanske vjere, također i iz izvan kršćanskih izvora, zatim ona daje pregled nastanka islama i onda dalje način na koje su te tri religije zapravo ulazile u jednu interakciju na Bliskom istoku.